Zadnjih barem 30 godina, od kad je svijet unipolaran, živimo u atmosferi bahatosti gdje jedni mogu raditi što hoće, a njima nitko ne smije raditi ništa. Nakon terorističkog prepada 7. listopada Izrael je imao pravo na samoobranu. To pravo ne podrazumijeva pravo na uništenje svake zgrade i svega što diše u Gazi. Ne, nikako ne možemo izjednačiti djecu, civile i teroriste u Gazi. U 100 dana ubijeno je već preko 24.000 ljudi, od čega preko 10.000 djece, reporteri, djelatnici Ujedinjenih naroda. Ne čudi zato što je Južnoafrička Republika pokrenula tužbu za genocid protiv Izraela na Međunarodnom sudu pravde u Hagu, a mnoge druge države se žele pridružiti. Ovako nešto je bilo nezamislivo prije samo nekoliko godina i svjedoči o slabljenju Zapada, jačanju Juga i stvaranju multipolarnog svijeta. Bliski istok kuha, od Egipta preko Arabije, Irana pa do Turske, narodi i političari su bijesni na vijesti iz Gaze. Turski predsjednik Erdogan usporedio je izraelskog premijera sa Hitlerom i prijetio da će se turska vojska boriti u Gazi. Bahatost SAD-a i Netanjahua na Bliskom istoku može voditi jedino u regionalni ili čak svjetski rat i najviše prijeti upravo budućnosti samog Izraela. 1947. godine donesen je plan UN-a o 2 države. Država Izrael postoji, vrijeme je da se stvori trajni mir i država Palestina.